Info Bijeljina. Najveći proizvođač šljive, a samim tim i najveći izvoznici šljive na zapadno tržište. Ove godine moram reći da je rod bio nešto manji, odnosno na proteklu godinu, možda čak i dva puta manji. I do sada je izvezeno negdje oko 700.000 tona ovog voća na zapadno tržište. Smo uveli zaista značajne podsticajne mjere za naše poljoprivrednike, posebno smo ponosni na činjenicu da smo uveli značajne podsticajne mjere za nabavku poljoprivredne mehanizacije, za nabavku sadnog materijala. Također smo uveli podsticajne mjere za nabavku opreme za eventualnu preradu ili druga ulaganja u samoj poljoprivredi, a posebno u voćarstvu, i mišljenja smo da će to svakako uticati na povećanje obima i kvaliteta proizvodnje, posebno šljive na ovom području. Sam sajam je nastao dakle s tim ciljem da povećamo obim proizvodnje i da poboljšamo kvalitet ovog proizvoda. Značajni smo po tome što ovdje šljiva dospijeva u nekim normalnim uslovima znatno ranije nego na drugim područjima, i mislimo da to što nam je i priroda dala, a to je geografski prostor, klimatski uslovi, ali sigurno i tradicija, znanje i vrijedne ruke naših domaćina trebamo još bolje i kvalitetnije iskoristiti. Info Bijeljina.